Ja bih htjela znači, biti prva solistica ili znači, to je prima balerina. Ona je sasvim sigurno naša buduća balerina koja ima mogućnost da bude netko i nešto. Jer Leda zaista ima talent kakav se stvarno rijetko vidi, ali je veliki, veliki put pred njom. Relativno sigurnog okruženja ona dolazi u svijet profesionalaca koji zna biti i nemilosrdan. Disciplina riječi koje si samo sebi dao. I ta riječ se ne poriče. To je svaki dan radi na sebi, svaki Božji dan.